Josip Štadler posthumno, Brođanin, prvi bosanski nadbiskup i apostolski upravitelj Banjalučke biskupije, utemeljitelj družbe sestara služavki malog Isusa, kandidat za sveca, pisac nekih od prvih i znatnih filozofijskih priručnika na hrvatskom jeziku u neoskolastičkom duhu. Rođen u Slavonskom Brodu u skromnoj obrtničkoj obitelji Đure i Marije, rođene Balošić, u 11. godini ostaje bez roditelja, te je skrb preuzela i prihvatila dobra obitelj Oršić. Školovanje je započeo u rodnom gradu, nastavio ga je u nadbiskupskom sirotištu u Požegi i Zagrebu, gdje je išao u gimnaziju. U Rimu, na Papinskom sveučilištu Gregorijani, postao je doktor filozofije i teologije, a za svećenika je zaređen u Rimu 1868. godine. Vratio se u Zagreb gdje je bio gimnazijski profesor u klasičnoj gimnaziji u Sjemeništu, a kasnije sveučilišni profesor na nadbiskupskom liceju koji je od 1874. godine prerastao u katolički bogoslovni fakultet u Zagrebu. Papa Lav XIII. Imenovao ga je 1881. vrh bosanskim nadbiskupom u Sarajevu. Djelovao je na vjerskom, prosvjetnom, kulturnom i nacionalnom polju. Dao je sagraditi katedralu srca Isusova u Sarajevu, bogoslovno sjemenište s crkvom svetih Čirila i Metoda, kaptol i nadbiskupijski dvor, u Travniku gimnaziju i sjemenište, te brojne crkve i ženske samostane. U Sarajevu 2002. godine pokrenut je postupak proglašenja blaženim i svetim. Iskazujući poštovanje i zahvalnost povodom 180. obljetnice rođenja i krštenja našeg sugrađanina, vrh bosanskog nadbiskupa, utemeljitelja družbe sestara služavki malog Isusa, apostola kršćanske ljubavi, velikana duha, kreposti i svetosti, pastoralne mudrosti i razboritosti, koji je služeći čovjeku u potrebi pretakao vjeru u djela, što živi i danas kao duhovna baština i vrijedna ostavštinom. Na ponos građana i grada Slavonskog Broda dodjeljuje se povelja počasnog građanina grada Slavonskog Broda.